početak godine, obično je vrijeme priprema i hvatanja zaleta za kalendarsku godinu, tako i u IT-u, a nakon već nekoliko značajnih međunarodnih događanja i predstavljanja noviteta, pokrenula se i domaća IT scena. Krajem prošlog mjeseca, 30. siječnja u Zagrebu, je održana konferencija za medije o S3 strategiji i IT industriji. Strategija pametne specijalizacije, znači u prvom svom donošenju, tamo negdje 2016. ako se ne varam, uključivala je IT kao horizontalnu industriju, znači kao potporu drugim industrijama kao što je promet, kao što je automatizacija, zdravstvo, održivost i takve stvari. Sigurnost. Ono što je IT zajednica smatrala je da je to nedovoljno i da ima prostora i za dodatnu inovativnost, znači u nekim drugim strateškim područjima. I tu se zajednički su se udružile praktično sve udruge, grupacije IT udruga i pri HGK i pri HUP-u i CISEX i drugi manji, znači i zajedničkim nastupom, lobiranjem pokrenuli inicijativu da se doradi S3 strategija. I to je nakon niza godina lobiranja, znači i analiza kako stvari izgledaju, kako mogu izgledati, došlo se do rezultata da nova usvojena S3 strategija koja je sa strane vlade usvojena u 12. mjesecu 23. sada uključuje IT i kao vertikalno tematsko područje interesa, prioriteta, definirano kao digitalna rješenja i platforme. Što otvara mogućnost firmama kreirati i svoj nekakav inovativni proizvod neovisno o industriji gdje ga misli ili može plasirati. Međutim, isto tako ne sprječava i IT firme koje su možda horizontalno surađivale u nekoj od drugih tematskih područja, ako su zaokružile ciklus i ako imaju nešto što mogu pretvoriti u proizvod, da to isto tako pretvore u proizvod, znači i da pokažu i sinergijski element, znači dva tematska područja. Znači, tako da IT može sada djelovati na više fronti, što daje puno više mogućnosti. Ono što nam dalje treba je ubrzavanje samog procesa, znači da dotok tih novaca koji se mogu iskoristiti za inovativnost, istraživanje i ostalo bude kontinuiran, poznat, predvidiv, da se propuše dodatno suradnja i sa znanstvenom zajednicom koja bi trebala to podržati, koja ima nekad svoja tematska istraživanja, imaju domenska znanja koja mi možda nemamo, ali ih možemo iskoristiti u pretvaranju tog njihovog istraživanja zajednički u konkretan proizvod i u komercijalizaciju tog proizvoda. Osobitno nam je draga kvalitetna ekipiranost Hrvatske gospodarske komore spram ICT industrije kod nas. Znači, ekipa u Hrvatskoj gospodarskoj komori, znači, izrasla je na implementacije nekoliko strateških projekata koje su bile vezane za inovacije i razvoj. Ja osobno 20 godina prije toga sam radio u raznim industrijama, znači kao neka potka inženjeringa, jel? Tako da mi je taj pristup razmišljanja vrlo blizak. Jel? Znači da ne možemo uvijek horizontalno poškropiti sve jednako, nego da neki put moramo se fokusirati na nešto što će pokrenuti ovo ostalo. Što se tiče IT-a, znači on je na neki način jako dobra podloga, jer je vrlo agilan, nije ovisan o nekakvim povijesnim strukturama, znači izvozi se preko interneta, znači nema te teške logistike, nema uvjeta, nema nekakvih minimalnih tehničkih uvjeta za rad, jel, kao što to imaju tradicionalne industrije koje su uglavnom fizičke. Ne? I na ovaj način smo pokazali kako to treba. Vrlo jednostavno, znači zajedničkim radom, koncipiranjem toga, tumačenjem onoga što mnogi kažu i pretakanjem u nekakvu metodologiju koja je, kao što sam rekao, pametna specijalizacija, pametna nije nužno tehnološki, već na koji mudri način treba iskoristiti resurse koje imaš da prežive i rastu. Jel? I oni da pokrenu tu transformaciju. Na kraju krajeva, ono, digitalna transformacija, ono, pola najvažnije dvije transformacije koje se trenutno u politici EU a i globalno odvijaju. Znači, digitalna i zelena. Zasigurno je pred nama još bolja i još svjetlija budućnost ICT-a. Pa to svakako, jer to se ne može izbjeći. Jel, mislim, industrija je propulzivna, potražnja uvijek jedna zamjenjuje drugu. Naša je želja kroz ovo bilo isto da potaknemo taj domaću potražnju,
što kroz inovativnu javnu nabavu kao jedan od modela ili instrumenata koje smo predložili, da to više krene, a i samim time recimo tipa early adoptersa, kako se to zove, znači da motiviramo neke veće tvrtke da pokušaju te eksperimentalne projekte prihvatiti. Imamo recimo dobru priču sa Gideon Brothersima, kako su isto naše tvrtke, to tako treba raditi. Znači to je isto kao i u nogometu, ne? Sva srca kucaju za repku, pa tako i ova repka u inovaciji treba biti jedna od naših uzdanica o kojima ćemo pričati, a ne samo ono od natječaja do natječaja. Rast industrije uvijek je poželjna stvar, a upravo se time domaći IT već godinama ponosi. Znači, IT je naravno rasao sve ove godine, pogotovo zadnjih par godina. 2023. se taj rast jako usporio, to je ono famozni pad rasta koji svi spominjemo, a što se stvarno dogodilo ćemo vidjeti za koji mjesec kad se objave financijska izvješća. Ali mislim, ok, imamo sad nekakvu tu privremenu korekciju globalno i vjerovatno će još i 2024. ne biti baš sjajna, ali očekujemo da će 2025. biti bolje. Sad je to globalna priča o IT-u. Ono što je kod nas, u našem domaćem IT-u, stvarno vidljivo je da po nama, iako nemamo točne podatke, ali ih je jako teško dobiti koliko imamo produktnih i neproduktnih firmi, jer imamo i ovi koji su i produktne i uslužne istovremeno, mislimo da ipak je tržište previše strukturirano na način da su to uslužne znači firme, da imamo previše firmi koje još uvijek prodaju čovjek dane. Mi više nismo i sve smo manje nekakva destinacija jeftine radne snage, niti to želimo biti. A skalabilni poslovni modeli su moguće kad imate uspješne i konkurentne softverske proizvode. Jel? I onda možete imati i konkurentne plaće i imati odlične ljude i zadržati ih kod sebe. Tako da to je znači nekakav cilj restrukturiranja sektora. To ne znači da nam ne trebaju i uslužne tvrtke i tako dalje, ali mislimo da nam udio ovih treba biti veći. Voljeli bismo u našim sportskim klubovima vidjeti vrhunske strance, ali još više i vrhunske IT stručnjake. Zašto ne bismo postali poželjni i onima iz razvijenih zemalja svijeta? Znači ovako, jedan od razloga zašto nama ne bi dolazili IT stručnjaci iz razvijenih zemalja je što mi imamo višestruko manje plaće od tih razvijenih zemalja, tako da trenutno oni baš nemaju neki preveliki interes, izuzev nekoliko možda kompanija u Hrvatskoj koje iskaču iz tog prosjeka, i to je upravo razlog. Mislim, mi želimo imati jedno internacionalno IT okruženje. Mislim da je to dobro, jer tako nastaju i ideje i bolje inovacije i bolji timovi, lakša komercijalizacija i razumijevanje drugih tržišta kad imate ljude koji su od tamo. Ja mislim da je to stvarno dobro. Ja zato mislim da bi se i naši fakulteti, mislim pogotovo ovaj STEM dio, trebali internacionalizirati, da bi trebali imati više programa koji su internacionalni, da ti ljudi dođu već ko studenti pa ovdje ostanu. Tako da ja to svakako mislim. Međutim, za nekakve top stručnjake iz razvijenih zemalja mi moramo imati veće plaće. Jel? Danas to možemo opet, znači ponavljam, to možemo tako da imamo produkte koji su skalabilni, koji ostvaruju puno veće prihode po jedinici rada, jel? I onda ostavljaju veći prostor u zaradi, razlici u cijeni, da se taj rad bolje kompenzira, odnosno da te plaće rastu. To je ono što želimo i zato upravo i smatramo, i zato smo i htjeli ovo i zato mislimo da je to jako bitno, da se dogodi taj shift malo više u korist takvih firmi, odnosno firmi koje će možda i uz usluge imati i produkte. Iako je to jako teško, to su dva potpuno različita biznis modela, teško je to gurati kroz jednu firmu, ali uvijek se može spin-off osnovati za to. Jel? Čini se kako su mnoge IT tvrtke neinformirane obzirom na niz mogućnosti financiranja. Zato što vam je to tržište jako segmentirano. Znači, vi tu imate oko 1500 tvrtke koje uopće nemaju zaposlenih, pa onda imate, ne znam, par tisuća tvrtke koje imaju možda 1, 2, 3, 4 zaposlena, i mislim da je zadnji podatak mi je govorio da ih je svega oko 600, ima više od 10 zaposlenih. Znači, mi stvarno pričamo o jako usitnjenom tržištu. Znači, prosječan broj je nekakvih 5 zaposlenih ovoga zadnji puta kad sam to gledala sa podacima za 2022. godinu, ali to ništa ne znači. Znači, mislim, firma od 2 zaposlena može biti startup koji ima super ideju i prikupiti ili privatni kapital, pa se pomoći još možda sa EU sredstvima ili nešto tako, zaposliti neke ljude na projekte i izbaciti produkt. Mislim, to želimo, jel? To je cijela poanta startupova. Oni tako funkcioniraju. Unatoč brzom i dobrom rastu IT industrije kod nas, uvijek se može bolje.
Nakon 3 godine vrlo intenzivnog lobističkog rada, zatim analitičkog rada i na kraju stručne obrade i podataka i svega toga, iznjedrena je nova vertikala, to je tematsko prioritetno područje digitalni proizvod i platforme unutar strategije pametne specijalizacije za period 2021. do 2027. Kogod to zvuči jako suhoparno i mnogima o čemu sad pričamo, naravno to je ipak podloga za razvoj ove naše industrije koja se dosta brzo razvijala u zadnjih 15-20 godina, međutim, nedovoljno brzo da bi slijedila industriju negdje vani, unutar Europske unije ili čak i izvan Europske unije. I zato nam je trebala ovakva strategija koja će pomoći odmaku od neke servisne industrije prema produktnoj. To moramo napraviti zbog toga da bi zadržali više razine stope rasta, da bi mogli ipak zadržati ljude, dati veće plaće, stvoriti veću dodanu vrijednost. I upravo ova strategija kao nekakav pandan ili nekakav, ajmo reći, pomoćna strategija za strategiju digitalne transformacije Hrvatske bi trebala doprinijeti do toga da 2032. godine ova industrija, to jest ICT kao industrija, sačinjava 13% udjela u BDP-u Republike Hrvatske. To je nekakav cilj, jer time zapravo nastojimo zadržati onda i ljude u Hrvatskoj, time nudimo atraktivna radna mjesta, atraktivne poslove i stvaramo proizvode koji imaju veliku perspektivu globalizacije i izvoza. Često povlačimo usporedbe sa stvarima u sportu. Čini se kako su tek sad šahovske figure postavljene na prava mjesta i nadamo se kako će naredni potezi biti dobri. Ključna riječ u razvoju bilo kakve moderne industrije je zapravo brzina. Kao što vidimo i danas i u drugim nekim industrijama, pa recimo primjerice dosta plastično gledano kroz automobilsku industriju, onaj ko brže inovira, tko brže izlazi na tržište, koji brže dolazi do konačnog proizvoda, taj pobjeđuje. Tako je u ovom našem slučaju, ukoliko nećemo biti dovoljno brzi, čak ni pomaci koji dobro izgledaju i figure koje su dobro postavljene na tablu, neće nam puno pomoći. Tako da zaista slažem se, mi smo trenutno postavili nekakav landscape, rekli smo gdje se nalazimo, gdje bismo se htjeli nalaziti, postavili smo određene instrumente, ne sve, daleko od toga. I sad moramo raditi na tome da transformacije koje radimo, pomaci koji se dešavaju, da ne budu jedanput u 5 godina, nego da se dešavaju puno češće kako bismo mogli pratiti konkurenciju. Jer danas u današnjem svijetu jedno kroz konkurenciju zapravo možemo mjeriti jesmo li uspješni ili nismo. Ipak, lijepo se osvrnuti na neke početke, vidjeti gdje smo danas i zaključiti kako imamo osnove za kvalitetan i brz rast. Znači, mi smo iskoristili jednu svoju priliku koja je bila gdje su i firme i pojedinci znači prepoznali mogućnost plasiranja svog znanja, svojih vještina, znači ne samo na hrvatsko tržište, nego i na globalno tržište. Znači, to je krenulo sa i cloud pričom i otvaranjem tržišta, znači govorimo tamo negdje poslije 2010. poslije one velike ekonomske krize, kada se i cijeli svijet transformirao. I tu se stvorio veliki dio, znači, uslužnih, IT uslužnih firmi koje su radile prema van i koje su doprinijele, znači, i povećanju izvoza i svega ostalog. Ono što danas vidimo, znači, ne možemo rasti u beskonačnost, nismo više toliko konkurentni sa cijenama. Zašto? Zato što ulazak u EU priču pa i u euro priču ima svojih naravno velikih pluseva, ali isto tako vas tjera i na podizanje ukupnih troškova svi koji idu pomalo gore. Što to znači da bi mogli uspjeti dalje? Znači, mi se moramo kontinuirano mijenjati. Promjena koja nam predstoji ako želimo biti i dalje uspješni je promjena, znači, od tog uslužnog modela ka proizvodnom modelu. Da stvaramo vlastite proizvode koje možemo onda plasirati kako na lokalnom, ali isto tako i na regionalnom ili globalnom tržištu, koji će nas ubrzati, koji će povećati produktivnost, znači povećati profitabilnost i na taj način omogućiti, znači, da budemo i konkurentni sa primanjima koje možemo našim ljudima, znači inženjerima, developerima pružiti da imaju iste uvjete, znači raditi u Hrvatskoj kao da rade u Njemačkoj, Irskoj ili bilo gdje drugdje. Thank you.
Vidim bolje. Radim bolje. Vidim bolje. Učim bolje. Vidim bolje. Igram bolje. Optika Kraljević. Živi bolje. Vjerujem da su ovakvi kabeli česti u kućanstvima. Mnogi korisnici prilikom punjenja, dakle, savijaju na ovakav način kabele koji pucaju i kad primijete da je tu nešto puklo, stave ovako jednostavnu nekakvu, ajmo je nazvati, zaštitu, dakle obični selotep koji bi trebao biti nekakva izolacija. Međutim, ovo je u biti najgore moguće rješenje koje možete napraviti koliko vam dođe do pucanja kabela. Ako već i želite nešto popraviti, trebali biste u biti izolirati obe dvije žice koje se nalaze unutra, a ne samo izvana, jer ukoliko dođe do preskoka napona, dakle ukoliko dođe do situacije da su žice ogoljene i u toj situaciji kada dođe do preskoka napona, pojavit će se nekakva mala iskra, dakle, ona će onako nešto zabljesnuti i ukoliko se takav kabel nalazi na podu, na tepihu, na kauču, na deki, vrlo lako može doći do požara. Dakle, jedna potencijalno vrlo opasna situacija. Stoga, kada vam kabel ode, obavezno ga bacite, dakle, u nekakvo reciklažno dvorište, nemojte koristiti, kupite drugi, ali postoje nekakva rješenja kako spriječiti pucanje tih kabela. Iz Milita nam je stigao novi kabel, dakle ovaj tu, koji čak i jako lijepo izgleda i vidjet ćete kasnije i svjetluca, ali najbitnija stvar kod ovog kabela su u biti ovi tu metalizirani konektori, dakle imamo s jedne strane USB-A konektor standardni koji ide negdje u punjač, u računalo, dakle u nekakvu situaciju. Evo recimo možemo vidjeti sad ovdje na primjeru ovome, dakle stavimo punjač ovdje, stavit ćemo ga kasnije i u utičnicu, a s druge strane nam se nalazi, dakle, pametni telefon koji spajamo na punjenje. I što se događa? U pravilu to je ta kritična situacija. Međutim, ovaj najnoviji kabel iz Minita, on ima u biti ovaj gore rotacijski konektor koji se može, dakle, rotirati za 180 stupnjeva. Znači, ukoliko igramo se igrice ili nešto radimo, telefon koristimo, tada više nema opasnosti od pucanja, dakle, tog dijela kabela i možemo ga prilagođavati na sve strane kako nam u tom trenutku odgovara. Ali to nije sve. Dakle, ovaj tu punjač možemo staviti u strujnu utičnicu ili u nekakav power bank. Sad ćemo iskoristiti, dakle, ovaj tu power bank i dobit ćemo pravi mali light show. Ovo će se sigurno svidjeti gamerima koji će u svojoj sobi, dakle, puniti pametni telefon i imat će nekakav svjetlosni efekt koji u biti možemo vidjeti na gamerskim tipkovnicama, na miševima, na računalima različitih, dakle, uređaja kojima se oni služe. I ovo je tu nešto što će zasigurno mnoge veseliti. A razveselit će zasigurno mnoge još jedan drugi kabel iz Minita. To je tu plavi. Dakle, on je već, ajmo reći, obojen. On ne svijetli, ali ima lijepu plavu boju. Inače, radi se o pletenom kabelu koji će daleko duže izdržati, to je sigurno. Dužina je inače 1,2 metara, a ono što se kod njega primjećuje je 6 u 1. Dakle, imamo ukupno 6 konektora. Evo, možete ih vidjeti. Dakle, oni su tu. A ako se pitate zašto će mi 6 konektora, odgovor je recimo kada se nalazite negdje u automobilu. Dakle, pojedini automobili inače imaju mogućnost utičnica koje se, ajmo reći, zovu USB-A ili USB-C. I dakle, ako vaš kabel, poput recimo ovog tu, na oba kraja ima USB-C konektor, što je danas sve češće i češće, a u automobilu imate USB-A, takav kabel u biti beskoristan. Dakle, ne možete ga koristiti, morate kupiti novi. Rješenje je ovakav kabel iz Minita, koji u biti ima na vrhu gore adapter, dakle, ukoliko nam je potreban USB-A, jednostavno ćemo USB-C konektor umetnuti ovdje i imat ćemo, dakle, s ove strane USB-A i na taj način smo riješili problem sa takvim situacijama. Inače, postoje ovakvi strujni punjači koji imaju na sebi i USB-A i USB-C. Dakle, na njih možemo u biti spojiti različite konektore. Naravno, ovdje ne možemo spojiti oba dva konektora,
jer nema smisla, s obzirom da ova tu mala kratka žičica u biti nije žica. To je dakle samo jedna vezica koja pridržava ovaj USB-A na USB-C. Znači, nema nikakve koristi koliko bismo napravili ovu situaciju, jedan i drugi, jer ovaj u biti u tom trenutku ništa ne provodi. Ako se pitate gdje su još ostala četiri konektora, dakle od onih šest spomenutih, ovdje su. Inače, postoje, sad ćemo tu pogledati, postoje dva USB-C konektora. Dakle, samo da su danas manje više svi pametni telefoni na USB-C-u. To znači da možemo istovremeno puniti dva pametna telefona. Znači, ja ću uzeti tu jedan pametni telefon i spojiti ga. Imam još tu negdje i drugi. Dakle, mogu istovremeno puniti dva. A preostala dva adaptera su, ukoliko imate stari iPhone Lightning, dakle do serije 14, ili nešto starije koje koristi micro USB, dakle do prije više godina su pametni telefoni koristili micro USB, ali dan danas vjerojatno mogu pronaći nekakvi modeli, pa čak i novijih modela koji koriste još uvijek taj zastarjeli standard, koji u biti je s jedne strane nepraktičan, jer uvijek morate paziti na koju ćete stranu okrenuti, dakle ove tu vrhove samog konektora kabela, a kod USB-C-a toga nema. Dakle, možemo ih okretati na bilo koju stranu i sve je funkcionalno. I još jedna stvar, a to je, kad imate spojene uređaje na USB-C, oni su toliko čvrsti da nema šanse da vam ispadnu. Dakle, to je još jedna od karakteristika USB-C konektora, što drže čvrsto uređaj na drugoj strani.